Zagrebačka županija na sajmu INGA 2011. Budući prvašići u posjetu školi. Na Međunarodnom sajmu hrane, pića i gastronomskih inovacija INGA 2011. svojim robnim markama predstavlja se i Zagrebačka županija. Radi se o različitim brendiranim proizvodima poput vina, sira, šunke, jabuka i ostalog. U posljednjih 10 godina Zagrebačka županija brendirala je 11 robnih marki. To je prije svega pomoć našim obiteljskim proizvođačima koji na određeni način uz tradiciju primjenjuju novu tehnologiju, a određenim marketingom evo pomažemo da budu prezentirani, da budu prisutni na, rekao bih, izbirljivom zagrebačkom tržištu, ali i šire od toga. Sajam su posjetili čelnici hrvatske vlade na čelu s premijerkom Jadrankom Kosor, koja je prema riječima župana Kožića upoznata s nastojanjem Zagrebačke županije da predstavi svoje proizvode na širem tržištu. Ja bih rekao da premijerka poznaje rad Zagrebačke županije, zna da sa ovim brendiranjem smo davno započeli, da su to autohtoni proizvodi, da je to nešto što je dobro da ulaskom u Europsku uniju, koju čuli smo i danas, bit će uskoro, unesemo kao naše autohtono i domaće i na tome Zagrebačka županija značajno radi, a radit će i u budućnosti. Kako bi se kompletna turistička ponuda Zagrebačke županije predstavila što većem broju potencijalnih posjetitelja, Turistička zajednica županije svoj program prezentirat će putem Facebooka i Twittera. Mislimo da su to moderni alati, moderni način komunikacije koji okuplja doista sad već impresivan broj u svijetu, svi su manje više povezani, a i to je trend koji prati i Hrvatsku i u kojoj će se Hrvatska neminovno morati uključiti, zapravo već se uključila. To se vidi već i sadržaja koje nude ove firme i koje su uočile prednosti takvog načina komuniciranja. To znači da ćemo nastojati privući što više posjetitelja u Zagrebačku županiju, to nam je i krajnji cilj. Znači povećanost i noćenja i boravaka turista u našoj županiji. Djeca predškolskog uzrasta vrtića Maslačak posjetila su svoju buduću osnovnu školu kako bi se upoznala sa svime što ih očekuje u prvim školskim danima. Dočekali su ih sadašnji prvašići koji su ih ugostili slatkišima, a međusobno su si poklonili prigodne pjesmice i simbolične darove. Ovaj posjet djece budućih prvašića je inače uobičajeno svake godine. To je jedan od najveselijih trenutaka u školskoj godini kad nam dolaze budući učenici, kada oni posjećuju naše prve razrede, kada naša djeca njima ispričaju svoje malo iskustvo, pokažu svoje udžbenike, otpjevaju im neke pjesmice, odrecitiraju. Dakle, jedan veseli, radosni uvod u školu. Dakle, radost što i škola i nastava bi morala i biti. Kako vam se sviđa u vašoj budućoj osnovnoj školi? Lijepo. Pa lijepo. I što vam se najviše svidjelo danas? Knjižnica. I meni knjižnica. A jel se veselite polasku u školu ili baš i ne? Da. Baš i ne. 24. ožujka u gradskoj upravi u 18 sati održat će se 17. sjednica Gradskog vijeća grada Zaprešića. Među točkama dnevnog reda naći će se prijedlog odluke o izmjeni i dopuni o planiranoj ekonomskoj cijeni i olakšicama roditelja u cijeni programa predškolskog odgoja i naobrazbe u predškolskim ustanovama, te prijedlog o izmjeni odluke o kriterijima, mjerilima i načinu sufinanciranja širih javnih potreba osnovnog školstva u ove godini. 25. ožujka u galeriji Razvidu u 19 sati bit će otvorena izložba iz fundusa u povodu 20. obljetnice galerije. Udruga Eko Zaprešić organizira prvo savjetovanje o uzgoju egzotičnog bilja. Pozivaju se svi zainteresirani za proizvodnju u kooperaciji na većim površinama, kao i zainteresirani za proizvodnju u vlastitom domaćinstvu. Savjetovanje će se održati 26. ožujka u prostorijama udruge Vladimira Novaka BB s početkom u 18 sati.
26. ožujka u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešiću. U 19 sati na rasporedu je koncert iz ciklusa Zaprešički glazbeni salon. Nastupit će Edin Karamazov kvartet.